Saberi se, sve će biti u redu. Znam, sada ti se možda čini da se sve raspada, da gubiš kontrolu, da ništa nema smisla. Ali to je samo trenutak, ne tvoj cijeli život. Stoici su učili da ne možeš birati što će ti se dogoditi, ali uvijek možeš birati kako ćeš reagirati. Kad te uhvati panika, zastani, udahni. Ne moraš riješiti sve odjednom. Dovoljno je da učiniš jedan mali korak, sada. Mir ne dolazi kad sve oko tebe bude savršeno, već kad ti odlučiš biti miran usred oluje. Saberi se, jer ništa nije toliko hitno koliko tvoj mir. I zapamti, sve što te sada muči, jednom će biti samo lekcija. Tada ćeš se osvrnuti i shvatiti da si već sada jači nego što misliš. Sve će biti u redu, ne zato što mora, nego zato što ćeš ti to učiniti takvim.